Ova žuta krzna ili zlatni anđeli osvajaju Instagram, TikTok, parkove i srca diljem svijeta, ali koja pasmina je broj 1? Također, ako mislite da su svi žuti psi isti i dobri, pripremite se za šok jer će vas broj 5 totalno iznenaditi. I ako volite životinje, lajkajte video i pretplatite se na najveći kanal svih ljubitelja životinja. A sada slijedi top 10 žutih pasmina pasa koje osvajaju svijet. Pasmina broj 10, Saluki. Osim što je jedna od najstarijih pasmina na svijetu, Saluki psi su nadaleko poznati kao jedni od najplemenitijih, najgracioznijih i najodanijih pasa na svijetu. Dakle, ako želite elegantnog psa nježne prirode i jedinstvenog karaktera, tada je on pravi žuti izbor za vas. Zvuči dobro, zar ne? Pasmina broj 9, južnoafrički mastif. Sigurnost, snaga i čuvar mekog srca je žuti pas južnoafrički mastif. Pomalo je zastrašujućeg izgleda, ali vrlo nježan i prije svega odan pas čuvar obitelji. Pasmina broj 8, Basenji. Ovaj mali pas ne laje, izuzetno je čist, minimalno se linja, te kao takav idealan je žuti psić za stan i male prostore, te sve više osvaja srca gradskih vlasnika pasa diljem svijeta. Također, znajte da ovaj pas ipak traži aktivne ljude koji vole znatiželjne nezavisne pse s jakom osobnošću. Živite li u stanu i mislite da je Basenji dobar pas za vas? Pasmina broj 7, Pomeranac. Mali, ali predivni bundasti pas Pomeranac ima neku posebnu karizmu koja osvaja sve oko sebe. On je kao mala plišana igračka koja obožava biti u centru pažnje, ali opet odiše ljepotom i stilom. Pasmina broj 6, Vižua. Vižua je izuzetno aktivan, nježan, osjetljiv i miroljubiv obiteljski suputnik koji traži puno pažnje. Ako tražite dobrog obiteljskog psa s kojim ćete aktivno provoditi vrijeme, žuta Vižua je možda idealni pas za vas. Na 5. mjestu nalazi se Čau Čau. Ako ste mislili da su sve žute pasmine samo dobre i poslušne, tada ste se prevarili. Posebni, kraljevski, impresivni i prije svega totalno neovisni pas Čau Čau, unatoč ne svojoj savršenoj prirodi, ipak osvaja srca ljudi diljem svijeta, a ako ste ga vidjeli, zasigurno je osvojio i vas. Jesam li pogodio? Na 4. mjestu nalazi se Akita. Ako vam je na 1. mjestu karakteristika odanosti i vjernosti, tada je Akita pasmina kao simbol odanosti u Japanu svakako izbor kojega morate razmotriti. Ovaj pas ima jak karakter, snažnu vezu s obitelji i neće bez veze lajati, zavijati i praviti vam probleme, već će odlučno reagirati samo ako je to potrebno. Na 3. mjestu nalazi se žuti američki Pitbull Terrier. Američki Pitbull Terrier je jedan nesvaćeni pas pun ljubavi, odanosti i želje za igrom. Iako je žuta varijanta rjeđa, upravo toga čini jedinstvenim i daje mu jedan poseban izgled snage. Na 2. mjestu nalazi se Labrador Retriever. Neću se posebno zadržavati na Labrador Retriever pasmini jer sam o njima u mnogobrojnim prethodnim videima rekao gotovo sve. Ukratko, prijateljski, zaigrani, pouzdani, idealni za početnike i prije svega jedan od najboljih obiteljskih pasa i najboljih dječjih prijatelja na svijetu. I žuta pasmina pasa broj 1, Zlatni Retriever. Sličan u Labradorima, ovo je dugodlaki zlatni obiteljski prijatelj koji nikada ne razočara. Ima toplu narav, voli pomagati ljudima, smiren je i odličan terapijski pas. Dakle, žuti psi su već dugo vrijeme na trendu u svijetu, ali ako mislite da je to samo zbog boje, onda se gadno varate. Ovi psi mogu biti graciozni i elegantni, snažni i odlučni, prijateljski i zaigrani, te prije svega savršeni izbor obiteljskih prijatelja za vas. Je li vas neka pasmina očarala i posjedujete li i vi žutog psa? Ako znaš za još neke pasmine koje nisam naveo, imaš sugestija ili dodatnih informacija, svakako ostavi komentar ispod videa. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 stvari koje psi obožavaju, mrze, kako učiniti psa sretnim, koje su stvari štetne za pse, top 10 znakova govora pasa i još mnogo više. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom ti pozivam da lajkaš video, podijeliš ga s drugima i naravno pretplatiš se na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja.
Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima, lijep pozdrav!